na koji način ono naj, najjednostavnije, ako nam možeš objasniti, kako se zapravo proizvodi pinušac ono, od nule do boci? Da, ono ke mi delamo je klasična šampenska, odnosno trajica metoda, to su sinonimi. Ja vjerujem da ti to znaš, ali sad evo, čisto za ljude koji budu to gledali. Tako je. Ono kje mi radimo je šampenska, odnosno klasična metoda. To znači? To znači da je metoda, da je sekundarna fermentacija, odnosno da bi dobili bubblesa -e on mehuriće, da vino drugi put fermentira u boci primarno ono kad velimo primarna fermentacija to je iz mošta odnosno iz grožđa ajmo reći u bazno vino to je primarna fermentacija uh -huh. odnosno E a sekundarna je onda iz tog baznog vina u pjenušac To se zove šampanjizacija mislim ne bi Na koji način uh, Na koji način se događa sekundarna fermentacija u da. voci Znači mi za bazna vina reći samo ovo, ovo je užasno bitno Ovo kad pričamo o šampanjizaciji to je recept Znači to je baš recept uh -huh i tu nema ono to se tak radi svugdje u svijetu kvaliteta pinušića se odlikuje u proizvodnji baznog vina znači ti moraš proizveti dobro bazno vino da bi bil pinušica dobar jel? znači ti si sa prvom fermentacijom proizveo bazno, bazno vino, vino da okay. bazno vino to mi zovemo bazno vino za budući pinušicac e a, nakon toga u to bazno vino dodajemo šećer i kvasac evo jučer smo punili roze tako da mi je sve još friško <laughs> <laughs> dodaje se šećer i kvasac Znači regularni konzumni šećer koji jedemo, ali točno se zna koliko, zato i velim, to je baš recept. Mi pripremamo doma kvasce znači ja kupujem kvasce klasične ove selekcionirane, međutim pet puta ih manje stavljam nego kad bi trebalo. Nego ih kroz tri četiri dana razmnažam i dodajem im svaki dan im dodam malo baznog vina da stvorim neku petu, šestu, desetu generaciju da ispadaju kao da su kvasice došli iz vinograda. Ako me kužiš. da. Znači, stvori se već generacija, nekakva deseta ili ne pojma i onda su oni jako kompatibilni sa tim baznim vinom. Mm -hmm. E, dodaje se taj šećer i kvasac i napuni se u bocu, evo je tu, da, da je... <laughs> napuni se u bocu, ide gore krunski čep, jedan koji drži velike pritiske, to se slaže i ono, prvi razred osnovne škole, uh, kvasac počne jest pod navodnicima šećer i rezultat toga je CO2. Znači svaka fermentacija ima neki plin koji je slobađa, mi imamo ovdje CO2, zato imamo bubbles-e. Znači bubbles se dogodi u boci. U boci, u boci, da, u boci. Uh, znači, uh, automatski s tim se povećava tlak, naravno, koji je u toj varijanti 6 do 7 bara. Uh -huh. Kad je gotov pjenušac, to je, ne znam, ako znaš da je u gumi, auto gumi 2,5 bara, znači ovdje 3 puta, 2,5 2 do 3 puta da. već pritisak, to je stvarno, ono, bomba. Već, pričasak, da. To je, znači CO2 nam je jedan uh, jedan produkt, drugi produkt je alkohol, ili je alkoholna fermentacija i, i ono koje je jako bitno za našu metodu je kvasa, odnosno mrtvi, mrtve stanice kvasta koje kad odrade fermentaciju, oni sedimentiraju na dno boce i ono kad tebi neko veli pjenušac je odležaval na kvastima dvije, tri godine, to je upravo to. Znači oni sedimentiraju na dno boce i oni se lagano tope u vino, uh -huh. u pinušac I dobiš tu šampanjsku aromu. Prevno. E, onda treba sad taj taluk izbaciti van i ga. I onda naravno sad postoje, mi imamo sad te žiro palete koje automatski to okreću, jel, jel to puno posla, ali svi, već sam da većina ljudi vidjela onaj A talak, onak, su, gdje se boce pikaju na opačke, da pod gravitacijom taj talok sjedne u grlić boce i onda imaš čisti pjenušt. Znači svaka boca, mi to radimo, rekli bi francuzi, ala vole, odnosno uh, iz ručno. <laughs> Svaka bota se otvara, pod pritiskom talog izleti van, imaš čiste pjenušicu. Znači, znači kaj je dolo... izleti... Ja bih sad ovo rekao, znači nisam mogao, nisam mogao u kraćim crtama. Da, da. Čekaj, samo malo, znači talog izleti kada otvoriš... Tak je, Boom. tak To se zove degrožiranje. To je degrožiranje. Znači ti imaš poseban jedan ključ, pod posebnim kutem, to već mi imamo u ruci, to uopće ne razmišljaš o tome, naravno, ne. Znači otvoriš, talog izleti van i sad koliko si... Uh, vješti koliko imaš to u ruci, već to koji gubiš vina. I to ovisi od tlaku zraka, vani, bla bla bla, ali mi smo sad nekakvi 2 do 3 posto, ovaj, je samo gubitak. Znači niš. Čekaj, samo malo. Znači, čisto da ljudi, ne, ne, da ljudi, okay. da ljudi shvate. Vi, nakon fermentacije, tak. znači ti kao proizvođač, da. ti onda otvaraš vino. Tak je. Da bi izašao talokvan. Da bi izašao da dobimo čisti pjenušac. Ok, i onda opet i onda okay. onda opet zatvaraš e, onda u toj fazi ide uh, onaj gljiva čepa, odnosno a, pluteni okay. čep, da, da, da. Okay, okay. i košarica i ovo. A, a u toj fazi, među fazi među uh, krunskog čepa i plutenog čepa, se regulira slatkoće pjenušce. Okay. Odnosno kategorija slatkoće. Da li je to tur, ekstra brut, brut, ekstra sek i tako. Jel nam možeš pojasniti kategorizaciju, koje je ono nula, to je ekstra brut? To je brutna tur. Brut natur. Ili zero do zaš. Znači, nema okay. dozaža. Znači, nema, nema šećera. Nema dodanog šećera. Dobro. Onda ide šta ide dalje? Onda je ekstra brut. brut. Ovo ti je, prvo ti je od 0 do 3 grama po litri, onda ti je ekstra brut od 3 do 6. Brut je najšira kategorija od 6 do 12 grama po litri i, to, i zato je, ne znam, 95% posto svečkih pjenušaca svih kumulativno, je u brut varijanti. I onda imaš ekstra sek, demisek, du, du je najslađi, ja u životu. Ne, ne, nisam nikad probao taj du pjenušac. Da. A to je, vjerojatno niš ne valja, to je nekakvih 150-200 grama, to je čisti cukor. To je. Da, to je. <laughs> to ti se zalepi, zalepi ti se usnice ne nešto. Ovo si fenomenalno objasnio, ovo će biti toplo. Da. Ovo baš...